Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal Dnevan doz debilizma. Danas ćemo vas provesti na putovanje kroz najstrašnija mjesta na Balkanu. Prvo mjesto na našoj listi je tvrđava Golubac u Republici Srbiji. Ova drevna tvrđava smještena uz obalu Dunava, poznata je po svojoj mračnoj prošlosti i pričama o duhovima koji proganjaju njene ruševine. Mnogi posjetitelji tvrde da su čuli neobjašnjive zvukove i vidjeli sjenovite figure kako prolaze kroz zidove. Zar nije ovo strašno? Ukoliko želite, uvijek možete posjetiti ovo mjesto, naravno ukoliko ste mogućnosti, i procijeniti da li je ovo istina ili laž. Na drugom mjestu imamo bolnicu Brestovac u Hrvatskoj. Ova napuštena bolnica nalazi se na vrhu planine Medvednice, a priče o uklatim sobama i duhovima pacijenata koji su tamo umrli čini je jednim od najstrašnijih mjesta na Balkanu. Navodno se noću čuju krici i koraci po praznim hodnicima. Treće mjesto je dvorac Janković u Crnoj Gori. Ovaj dvorac ima dugu povijest, a lokalne legende govore o zloj vještici koja je ovdje živjela i proklela dvorac. Posjetitelji često prijavljuju neobjašnjive pojave i osjećaj da ih nešto promatra. Četvrto mjesto je Ada Keleh, misteriozni otok koji je sada potopljen ispod Dunava u Rumunjskoj. Prije potopa otok je bio dom mnogih mračnih tajna i pričama o skrivenom blagu i duhovima koji ga čuvaju. Na petom mjestu su katakombe Petrovaradin u Srbiji. Ove mračne i uske prolaze ispod tvrđave Petrovaradin mnogi smatraju jednim od najstrašnijih mjesta. Mnogi su se izgubili u labirintu tunela, a priče o duhovima vojnika koji čuvaju katakombe i dalje plaše posjetitelje. Znači, završamo naše putovanje kroz najstrašnije mjesta na Balkanu. Ako ste dovoljno hrabri, možete ćete jednog dana posjetiti neka od ovih mjesta i uvjeriti se da li su ove glasine točne ili ne. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal, lajkati video, upaliti zvonce i ostaviti neki komentar na ovaj video što mislite o ovim mjestima. Da li ste možda već bili tamo i doživjeli neke od ovih paranormalnih iskustava. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!